Gledate vijesti grada Otočca. Dobar dan, pozdrav gledateljicama i gledateljima TV Lokija. Ja sam Jozo Radoš, kandidat na izborima za Europski parlament. Kandidat broj 3 na listi SDP-a, HNS-a, HSU-a i IDS-a. Ja sam član Hrvatske narodne stranke liberalnih demokrata, koja je član ALDE stranke liberala i demokrata Europe. Ako budem izabran za Europski parlament, biti ću član te skupine u kojoj Hrvatska nema ni jednog predstavnika sada. Što nije dobro, budući da se radi o skupini koja je treća po snazi i koja sudjeluje u donošenju najvećeg broja odluka Europskog parlamenta. Ima najveću sposobnost pregovaranja, dogovaranja, usklađivanja stajališta, zato što Europski parlament je tijelo koje nema većine, tamo se na svakom pitanju, na svakoj odluci, na svakom zakonu donose, stvara nova većina i zato je važno da Hrvatska tamo ima svoga predstavnika koji onda tu skupinu može u važnim pitanjima dobiti da glasuje za one zakone koji su u interesu Republike Hrvatske. Ovo su važni izbori kao i svaki izbori kojima se biraju ljudi koji će voditi javne poslove. Europski parlament odlučuje o pola hrvatskih zakona, dakle o pola propisa po kojima ovdje u Hrvatskoj živimo i već po tome je važno izići na te izbore. I važno je birati ljude temeljem vrlo realnih programa, a ne na pitanjima koja su stara, štetna, koja nemaju veze sa onim o čemu odlučuje Europski parlament. Ja sam u koaliciji odabrao područje gospodarstva i energetike, zato što je to osobito važno područje. Gospodarstvo je danas u krizi u cijeloj Europi, u Hrvatskoj pogotovo. Živimo u recesiji već 6. godinu. I važno je olakšati poslovanje poduzećima putem smanjivanja administrativnih barijera koje postoje i u Hrvatskoj i Europi, omogućiti lakšu dostupnost kapitala preko raznih fondova i banaka, poslovanje onih poduzeća koja djeluju na novim tehnologijama, jer one jedino mogu biti konkurentne, omogućiti jeftiniju energiju putem zajedničkog energetskog tržišta, omogućiti elektroničko poslovanje koje bi onda trebalo, kada je sigurno i kada postoji pristup širokopojasnom internetu, i za građane i za tvrtke, omogućiti dakle jeftinije, jednostavnije poslovne transakcije, time smanjivanje troškova poslovanja, time povećanje konkurentnosti, plasman roba i u konačnici ono što je najvažnije, što je u podlogi svake politike, pogotovo u Hrvatskoj danas, a to je stvaranje novih radnih mjesta. Naravno, kao član ALDE grupe Europskih liberala i demokrata, ja ću se zauzimati za sve klasične vrijednosti koje HNS i koje ta skupina ima, to je zaštita prava i sloboda pojedinca, čovjeka, građana, manjina, dakle sve ono što su klasične vrijednosti te politike, kao što je i otvorenost društva, sloboda tržišta, sloboda poduzetništva. Dakle, to su klasične vrijednosti na kojima ću osobito inzistirati. A naravno, kao dodatak svemu ovome o čemu sam govorio, povezano opet sa gospodarstvom, je omogućavanje lakše priznavanja svjedodžbi i diploma građanima Republike Hrvatske, ne da bi išli tamo, nego da bi išli tamo, naučili i vratili se u Hrvatsku. I naravno, ono što je klasična vrijednost naše politike, liberalne politike, a to je zaštita ravnopravnosti prava žena, pogotovo u poslovnim odnosima, naime, da žene za jednak rad dobiju jednaku plaću, kao što je to naravno u najrazvijenijim zemljama Europske unije, to je i naš cilj. Europski parlamentarac djeluje na više razina. Jedna je donošenje općih zakona za sve građane Europske unije, druga je na hrvatskoj razini, dakle za one zakone za koje je Hrvatska posebno zainteresirana i tu mora surađivati sa vladom, bez obzira da li dolazi iz opozicije ili iz vlasti. I tu bi svi hrvatski zastupnici trebali surađivati. To nije veliki broj pitanja, ali postoje i trebaju postojati takva pitanja gdje Hrvatska ima specifične interese. To može biti neki energetski koridor, neki prometni koridor, neka odredba poljoprivredne politike. I na tim bi pitanjima, dakle, mimo ideologije i mimo razlika opozicije i vlasti, hrvatski zastupnici trebali djelovati zajedno. Ukratko,
Dakle, radi se o važnom tijelu, važno je izabrati kvalitetne zastupnike koji će znati nešto o Europskom parlamentu, koji će biti spremni učiti. Ja smatram da sam takav kandidat. I stoga pozivam građanke i građane grada Otočca da iziđu na izbore, da daju svoj glas broju 3 na listi SDP-a, HNS-a, IDS-a i HSU-a. To sam ja, Jozo Radoš. I time će omogućiti da ovo o čemu sam govorio bude lakše ostvareno u Europskoj uniji i u cijeloj Hrvatskoj. Iziđite na izbore i dajte svoj glas najboljim kandidatima.